Navijači snimili navijačku pjesmu Milion suza, moja Hrvatska. Donosimo premijeru spota. Art & Soul spojio Lu Dedić i Stefani uz klavirsku pratnju Matije Dedića. Zagrebački bend TVI potpisao ugovor s diskografskom kućom Croatia Records. Slavljenički koncert Progledaj srcem dva dana napunio Zagrebačku arenu. Stjepan Lah predstavlja novu pjesmu i spot Gotovo. Situacija je napeta. Luka Modrić, evo loptu Drozović u bravo. Modrić se polako šulja. Rezultat je bez adrese. Dalić kaže bit će pobjeda. Milijun bi suza isplako. Internacionalni projekt Art & Soul ponovno je stigao u Zagreb. Projekt koji ohrabruje žensku kreativnost ovoga puta spojio je dvije mlade glazbenice, Stefani i Lu Dedić. Ja sam baš jako zadovoljna, ovo mi je baš jedna jedinstvena prilika i drago mi je što postoje ljudi koji tako i potiču to da se mlade glazbenice eksponiraju, da ih neko čuje
I baš mi je nevjerojatno da me neko baš iz tako druge države primijetio, tako da evo, jako sam i zahvalna i zadovoljna. Sve je došlo preko gospođe koja nas je angažirala, preko Amerikanaca koji su valjda tražili mlade talente do 30 godina u Hrvatskoj i evo, ne znam, nekako su došli do nas i zapravo mi je ful drago zbog toga jer evo, prvi put ćemo nastupiti zajedno i pripremili smo se, baš je fora. Stefani i Lu ove su godine zasjele na Dori, gdje su se istaknule sa svojim autentičnim glazbenim izričajem, koji su sada prenijele publici uz klavirsku pratnju Matije Dedića. Meni je to fenomenalno i ja sam za to da ono idemo i dalje zajedno, jer smo nekako kompaktibilni i muzički i personalno. Super, super je place, uopće cijela priča kako su nas iskopali iz te udruge. Baš sam happy i nikad nisam znao za ovaj place, pa to je predivno, neki novitet u Zagrebu s kojim sam zbija presretan. Domaćin Art & Sola ovoga puta bio je Koncept Mlinček, a posebna gošća mlada ukrajinska akademska slikarica, koja je na platno prenosila akustične izvedbe dviju talentiranih pjevačica. Kao svaka umjetnost ima svoj jezik, i muzika, i glazba, i pesma, i slikanje, ja uz ovo svoje slike. Uz ovo svoje slikanje ću isto pokušavati naslikati neki osjećaj koji ona htjela predati svojom pesmom. Spoj ovih dvije umjetnosti kreira savršenu harmoniju između glazbe i kista, koje slavi žena diljem svijeta te na taj način ujedinjuje i osnažuje zajednicu. The whole point of it is to just emphasize on female creativity. Being that the industry is not very open for women, there's a lot of abuse of power and all of that. I wanted to kind of create a platform where women bring everyone together and they're also the forefront of it. Idući zagrebački Art & Soul očekuje nas u rujnu. Zagrebački rock'n'roll sastav TVI potpisao je ugovor s diskografskom kućom Croatia Records. Članovi benda ovom suradnjom žele doprijeti do šire publike i prirediti još mnoštvo energičnih koncerata. Pa očekivanja su takva da smo odlučili napraviti jedan korak više kao bend, malo ozbiljnije krenuti u te rock'n'roll vode, koliko je to moguće, i veselimo se suradnji. Više koncerata, više promocije i da više ljudi čuje našu glazbu. Da napravimo korak dalje, da nas više ljudi čuje i da zapravo imamo bolju podršku. Za Croatia Records, kao što sam spomenuo, ipak je to najveća naša diskografska kompanija, najpoznatija, i mislim da je to ono najbolji izbor. Ovaj nesvakidašnji bend oblikuje čvrsti garažni rock'n'roll zvuk, koji se najbolje može doživjeti na energičnim i glasnim nastupima uživo. Publiku će uskoro nagraditi novim, još žešćim materijalom. Stiže novi album, upravo izlazi novi single kao najavni za novi album koji će biti mrvicu drugačiji od prošloga, ali jedan veliki korak naprijed. Album je u pripremi, dakle nije još krenulo sa snimanjem, ali pjesme su tu, rade se i vrlo brzo će biti to obznanjeno. Ovogodišnje izdanje Progledaj srcem trajalo je 2 dana. Rasprodani koncertni spektakli u Areni Zagreb obilježili su jubilarnih 10 godina postojanja ove manifestacije. Srce mi je veliko kao katedrala, evo, predivno. Zapravo kad vidite tu silnu radost, raspjevanost, kad vidite generacije od 7 do 77, kad vidite zajedništvo, kad vidite tu ljubav Božju koja se bezuvjetno razliva na sve ovdje prisutne, kako čovjek da ne bude sretan, što je zapravo rekao da Božjem pozivu. Repertoar pjesama je pomno odabran, a sastojao se od najpoznatijih duhovnih skladbi. Zajedništvo, slavljenje i molitva ujedinili su više od 37.000 posjetitelja iz Hrvatske, ali i regije. Progledaj srcem je baš poseban koncert, posebna produkcija, već uigrana ekipa koja je, evo sad slavimo 10.
godinu Progledaj srcem stvarno odradila iza sebe velike koncerte, uključujući i Maksimirski stadion, tako da ja se prvo i prvenstveno vraćam na Progledaj srcem zbog dobre ekipe. Moje ekipe, tog našeg zajedništva, tog našeg druženja. Duhovnu glazbu pijam od kad sam bila mala i moje sestre također. Nije ovo jedini razlog zašto smo mi tu kao izvođači. Znači, najveći razlog zbog kojeg smo mi ovdje je odgovornost koju imamo, odnosno talent koji imamo. I znači, nama je to gospodin dao, mi to dijelimo dalje. Evo, ja sam se prestao bavio glazbom, ima sa skoro 20 godina, možda malo manje, ali ovo je nešto posebno. Ovo je, ono, ja kao vjernik vjerujem da sve dolazi od Boga, pa tako i moj talent, dar za glazbu. I ovo je, nažalost, ja bih volio da Bogu mogu vratiti više, ali evo, ovo je jedino što za sad imam i nema šanse da se ne odazovem. Sve je počelo 2014. godine kada je ovakav koncert bio organiziran u znak podrške osnivanju televizije Laudato TV. U ovom desetljeću projekt se pretvorio u pravi glazbeni spektakl, najveći u ovom dijelu Europe. Pre ponosna sam na Hrvatsku jer ja mislim da u drugim državama tako nešto je jako rijetko za vidjeti, gdje se toliko mladi ljudi odazivaju na to. Meni osobno to jako puno znači jer bez obzira što je jako puno ljudi ovdje, opet je to nekako intimno jako za mene, što je nekako nezamislivo, jer je to moj neki način kako je moja molitva, evo, i svako ima svoj način molitve, može na način kad kuha ili bilo što radi u životu, i evo, to je neki moj način i sretna sam što imam čast to dijeliti, evo, sa svima i evo, što zajedno slavimo. Ali smo sretni, ispunjena srca, ljudi predivno pjevaju, prekrasna atmosfera i duhovna glazba raste, to je onaj bit. I to je nešto što nas posebno veseli. Moja želja je da ovo se nastavi širiti, da novi mladi ljudi uzmu gitare u ruku, da pjevaju, da bendovi rastu, da imamo evo, što ponuditi pjesama, albuma, da nekako to cvjeta, to mi je želja. Veliko veselje nastalo je u dvorani kada je voditelj Marin Periš najavio idući datum manifestacije Progledaj srcem, 17. svibnja 2025. godine, za koji su ulaznice već u prodaji. Došlo je vrijeme reći dosta, jer čekam nježnost ko dašak vjetra. Ne traže oči najdraže gosta, makli se nismo ni jednog metra. Došlo je vrijeme, nek putuje prošlost, po niti visimo ko lažni ukras. Uzalud suze i glumljeni oprost, kad stihom ti pažnju ne mogu krast. Igra igre s drugim satima, tu predstavu ne gledam ponovo. Zalupit ću glasno vratima, nek čuju svi da je gotovo. Igra igre s drugim satima, tu predstavu ne gledam ponovo. Nek drugi se zakazuju, dašak vjetra. Ne traže oči najdraže gosta, makli se nismo ni jednog metra. Došlo je vrijeme, nek putuje prošlost, po niti visimo ko lažni ukras. Uzalud suze i glumljeni oprost, kad stihom ti pažnju ne mogu krast. Igra igre s satima, tu predstavu ne gledam ponovo.